Ovo je pjesma katalonskog pjesnika Pere Rovira, zove se Dar prijateljstva. Ta popodneva blistavih očiju, žutih i sporih poput viskija dobrih godina, ne vraća li ti se nježni i grešni okus doba kad je nama vladala neposrednost? Nismo izgubili nešto veliko, samo smo zaboravili da je bilo vrlo lako, da je život nasmiješano kretanje poput zaljubljene djevojke i dar prijateljstva, što je već porok i zahtjeva svoju nevinost da ga se održi. Nismo izgubili, imalo je cijenu, sad igramo kartama što su nam obilježile godine, ali neki popodnevni trenutak sukoba sutonskih rumenila i neka pjesma o moru mogu nas vratiti natrag, kad smo plemenito voljeli nekog što će nam zauvijek biti, počinjali razumijevati pogled što nas danas s više plemenitosti krije. Pusti me razbiti pehar riječi za ovaj tako naš i tako davan čin. Zdravo, prijatelju, nazrajmo za jednu suzu koja, krijući se, još uvijek nas navodi kazati da.